zato molim blaženu Mariju. Ovo nije samo čuvanje, ja bih rekao, tradicije, kulture i svi one vrijednosti koje smo imali. Ovo je danas prije svega poštovanje. Poštovanje od jutra rana kad smo krenuli sa polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća na spomenicima upravo poginulim u Domovinskom ratu. To je pijetet. To je nešto što imamo kao Mošćenčani u srcu, ono što nosimo prije svega kao hrvatski branitelji. Ovdje je bila prva linija fronta. Ovdje se branila Hrvatska domovina, ovdje se gradila Hrvatska domovina. Ovdje su mnogi ostali bez svojih najbližih i to je nešto što je prije svega, ja bih rekao, ne samo posebno, nego to je nešto što trajna vrijednost ostaje koja se ne može zaboraviti. Mi smo ovdje kraj spomenika koji su prije svega palim svim borcima, to jest hrvatskim braniteljima koji su ostali bez svojeg života. Međutim, ovaj drugi spomenik koji je, a to je upravo onima koji su poginuli u minskom polju, oni se dva manje više već spajaju. Na ovom spomeniku imate 16 žrtava, a na ovom drugom 12. To su minska polja koja su oko nas i koja po meni još uvijek ugrožavaju ono što je najvrednije, a to je ljudske živote. Kako su Mošćeničani domaćini? Krasni, krasni. Uvijek nam je lijepo doći ovdje. Svake godine mi je lijepo. Ja i moja obitelj dolazimo. Dolazimo zbog djece. Ima više sadržaja nego. Svake godine nešto novo. Ono što mora biti po meni nešto što iz srca ide iz duše, a to je zajedništvo. To je zajedništvo i ono što mora biti svaki čovjek u ovom mjestu, u Petrinji, u državi Hrvatskoj, slobodan. Slobodan bez straha. Znači, nema straha od različitosti. To može biti prednost. Budućnost je da imaš dobre, drage prijatelje, da imaš goste koji su došli iz Bosne i Hercegovine, koji su došli iz, ja bih rekao, ostalih dijelova Hrvatske i koji oplemenjuju ono što je najvažnije, druženje i različitost. Reći bok, Kenja, bok, idemo, ajmo.